najlijepe slike treba za slike. To je da se lijepe slike. Album je kad lijepiš sličice. Album je kad dobiješ sličice. Album je da stavimo slike. Pa da stoje slike. Da se može staviti slika da nam tu stoji. Da stavljaš slike kak si bio mali. Da bojimo. Ja imam kod kuće album sa slikama. Kad se uslikaš negdje, zalijepimo tu slike. Odeš nekoj drugarci koja isto ima album i mijenjaš. Pa može se ovako i bojiti. I narastamo i kad postanemo veliki da se sjećamo kad smo bili mali. Tu se lijepi sličice što dobiješ u onim čokoladama. Album da se može staviti naljepnice ili slike. To je da rebimo slike kad se slikamo. Album je stavko knjiga, ona, da imaju slike možeš lijepiti. Ili sličice. Album je kao jedna mala sveščica. Kad neko želi da vidi kako smo se mi slikali, da možemo mu pokazati. Album može biti ljubičaste boje, roze, zelene, plave. Pa može biti plave. Roze, ljubičaste, zelene, sive. Zgleda ovako isto kao knjiga, ali samo nije knjiga. A može biti neke plave, žute. Izgleda kao brod. Šaran. Može biti kockast, krugao i ovako. Droze mi je boje, ima cvjetiće i tu s princeze. Pa zato da nam bude za ukras. Barbika, princeza, cvjetića, leptirića. Može biti ko knjiga. Stavljaš priče, pjesmice. Ima unutra ovako oni kocke i tu. Ko knjiga. Ovoga oblika, ovoga i ovoga. Kockast. Unutra imaju kockaste, ono gdje nisu bile sličice. Da možemo da gledamo slike.